Državna revizija za 2010. godinu gradu Zadru zamjera obveznice za Višnjik, lošu naplatu potraživanja i nenamjensku potrošnju sredstava za socijalne i POS-ove stanove. Gradonačelnik uvjerava, neke od tih problema već smo riješili, a oporba ga i dalje kritizira. Mi smo obveznice za Višnjik riješili. 30.8. ove godine su isplaćene obveznice za Višnjik temeljem vrlo povoljnog kredita. Punih 6 godina državna revizija upozorava da su ta sredstva za otplatu glavnice trebala biti osigurana u proračunu. Vi ste se na to oglušili. Predbacio je SDP gradskom vodstvu i prošlogodišnja dugovanja osnovnim školama, zatražio da izvješće revizije razmotri državno odvjetništvo, dok je gradonačelnik sve shvatio samo kao njihovu predizbornu kampanju. No stvari su se zahuktale nakon Vrančićeve tvrdnje da je proračun u prvoj polovici godine u plusu. Od politike ste napravili cirkus i ja vam ponavljam, nemojte od nas praviti ovdje i od građana grada Zadra cirkusku publiku, jer su građani grada Zadra otmjeni građani. Izvolite im kazati. Imaju dovoljno strpljenja i previše su fini da vam u brk kažu ono što vas sljeduje. Ja vam govorim i postavljam vam pitanje, koliko ste otplatili od 31.12. koliko ste bili dužni 87 milijuna kuna proračunskim dužnicima, odnosno vjerovnicima? Koliko ste platili i gdje ste to knjižili? Koliko je grad dužan sada, gdje je dug od prošle godine, kako se i gdje on knjiži, ta su pitanja raspravu odvela u smjeru tko razumije ili ne razumije računovodstvo. Ja vama javno govorim, a ko vama lažno, odnosno prijave tajne, to se među sobom raskusurajte. Ja ovdje javno govorim. Doista treba imati debele živce i slušati sve to, neistinito, sve lažno i optužujuće. Debele živce za politička prepucavanja imaju i građani. Oni zadarski bili bi puno sretni da lijevi, desni i ostali koje su posjeli u gradsko vijeće s riječi prijeđu na djela.